Šokantno je Klub zastupnika HDZ-a odlučio konferenciju za novinare sa zaključkom da je sada postoje jasno da je SDP ova vlada izgubila ne znam za Klub zastupnika HDZ-a nisam čuo za to, ali riječ je o jako ozbiljnoj izjavi navodnoj korupciji povodom isporuke i posla oko 210 vatrogasnih vozila u Hrvatskoj. Tražimo žurnu istragu za prikupljanje podataka, jer ponavljam, riječ je o jako ozbiljnoj izjavi izrečenoj pred jednim američkim sudom u okviru nagodbe Daimlera sa američkim vlastima. Ukoliko je to istina, a to očekujemo da utvrde hrvatski organi, i to u suradnji sa predstavnicima Daimlera u Hrvatskoj. Dakle, tražimo hitnu istragu. Spomenuli ste predstavnike Daimlera u Hrvatskoj. Zanimljiva je podatak da je tvrtka Euroline, koja je zakup Daimlera i Chryslera, najveći donator SDP-a u prošloj godini. Koliko znam, tvrtka Euroline je pomagala u kampanji SDP-u, HDZ-u i drugim strankama i nacijama u Hrvatskoj. Dakle, i SDP-u i HDZ-u, to je običajan način pomoći koji je bilo transparentan i javno da bio u kampanji 2007. godine. Znadite za ove podatke da je javni natječaj poništen i da se išlo u direktnu pogodbu. Imaju li informacije o sklapanju pogodbe? Ne, jedino što mogu reći je da tražimo hitno prikupljanje informacija i da tražimo da se u to ozbiljno uključi tvrtka Daimler i njezini predstavnici u Hrvatskoj, jer ponavljam, izjava iz Amerike je od strane tvrtka Daimler. Na tome koliko nešto znaju o tome, moram to podijeliti od tvrtka. Riječ je vrlo ozbiljno izjava. Dakle, tražimo žurno istragu, žurno prikupljanje podataka. Bez obzira što je to bilo 2003. godine. Ne mogu ništa o tome govoriti, govorim načelno. Govorim načelno, kao predsjednik SDP-a, naš stav je hitni razgovor i hitno prikupljanje informacija od tvrtke Daimler. Ponavljam, koja o tome govori, dakle riječ je o izjavi pred američkim sudom. To je vrlo ozbiljna izjava i iza nje mora nešto staviti. Tome te podatke ima jedino tvrtka Daimler i tražimo od hrvatskih vlasti da se predstavnicima tvrtke Daimler o tome ovdje razgovaraju. Tražimo žurnu istragu. Hvala.